Prijedor je posljednjih godina sve privlačniji turistima. Grad na Sani privlačen je mnogim turistima, ali i brojnim Prijedorčanima koji rade u inostranstvu. Osim prirodnih ljepota, tu je i bogata kulturna baština. Grad Prijedor je privlačno mjesto za turiste, saglasni su Prijedorčani. Razloga za dolazak imaju i oni mještani koji rade u inostranstvu, a koji inače u ljetnim danima preplave grad na Sani. Mogu da posjetim svoj grad, svoju ljubav, ljepoticu, grada Prijedora. Dobio osjećaj kao što primam. Ima se lijepa priroda, grad fino izgrađen, urađeno, fino sve. Ima sauna, ima bazen na Pećanima, može šetati po centru. Osim gradskog jezgra, prirodne ljepote poput rijeke Sane, brojnih kupališta, jezera i ekocentra Ljekarice, tu je i krajiška ljepotica Kozara. Memorijalna zona i muzej sa stalnom postavkom samo su dio bogate ponude Nacionalnog parka Kozara. Trenutno u Nacionalnom parku Kozara postoji 5 pješačkih staza koje su obilježene našom signalizacijom. Pored toga imamo i biciklističke staze. Također uređujemo i brojna izletišta. Ove godine uredili smo izletište Bijele vode. Pored tih izletišta također uređeni su i brojni vidikovci u Nacionalnom parku Kozara. Sve je zanimljivija i kulturna ponuda grada na Sani. U muzeju i spomen kući možete da pogledate i stalne postavke, a umeđu vremenu u toku kulturnog ljeta se organizuju i književne večeri i likovne večeri. Ljetnje dane u Prijedoru posjetiocima će upotpuniti već tradicionalno kulturno ljeto koje traje do kraja avgusta.